Hrvatice i Hrvati, pravašice i pravaši. Autohtona Hrvatska stranka prava i ja kao predsjednik stranke Dražen Keleminec dajemo punu podršku Don Josipu Delašu i župljanima župe Leopolda Bogdana Mandića u Splitu. Zbog ovih napada, medijskih napada na njih, krizni stožer ili civilne zaštite po zakonu nije ovlašten da donosi mjere koje je donio o zabrani slobode ljudskih prava. Samo Hrvatski sabor dvotrećinskom većinom može donositi takve mjere koje nama donosi krizni stožer civilne zaštite. Vladajuća stranka HDZ i njihovi sateliti trebali su donesti takav zakon i onda bi bilo sve u skladu sa zakonom. Ovako nije. Krizni stožer civilne zaštite donio je da ljudi mogu ići u trgovačke centre, u trgovine, u trgovačke centre do 40-50 ljudi za koje ne treba razmak od 2 metra. U Hrvatski sabor zasjeda normalno. Također je okupljanje ljudi. Tržnice su proradile. Vozači odlaze javno transportnog prevoza u inozemstvo i vraćaju se i onda nakon dan mogu slobodno se kretati nakon jedan dan karantene. A zabranjeno je doći na misu povodom blagdana kršćanskog Uskrsa, 10 ljudi koji drže razmak od 2-3 metra. Crkva Leopolda Bogdana Mandića ima 600 kvadrata. I sada pojavljuje se jedna novinarka dalmatinskog portala, Živana Šušak Živković, koja dolazi neovlašteno snimati vjernike u crkvi, da napravi javni linč i priču kako Don Josip Delaš se ne pridržava mjera koje je donela nezakonito donio krizni stožer civilne zaštite. Ona dolazi u kuću neovlašteno i onda kad je bila napadnuta da joj je maknut mobitel da ne snima, sada se protiv dvoje osoba koje su to učinile podignuta je optužnica za kazneno djelo prisile prema osobama koje obavljaju poslove od javnog interesa. I za vrijeme Jugoslavije i komunizma napadana je crkva i napadani su katolički vjernici. I ovo je napad od strane novinara na katoličke vjernike, na samu katoličku crkvu i na samog
Don Josipa Delaša i zato mu autohtona Hrvatska stranka prava daje punu podršku u svojoj borbi da zajedno sa Isusom Kristom pobjedimo ovu bolest koja je danas u cijelom je svijetu i u Hrvatskoj. Samo uz Isusa Krista možemo tu bolest pobijediti, samo tako. I sada dolazi novinarka Dalmatinskog portala i N1 televizije. Znate da je N1 televizija srpska televizija. I sada se iz toga radi drame. Zašto ti novinari ne idu u trgovačke centre i vide koliko se ljudi okuplja u to i tim trgovačkim centrima? Kao da nema krize, kao da nema bolesti. U Jarunu, u Maksimirskoj šumi, sve puno ljudi. I niko nikoga ne pita. Ali drama se radi kad treba napadati crkvu, kad treba napadati svećenika, kad treba napadati vjernike. I zato ovom prilikom dajemo punu podršku. I javnost dajemo svoj glas. Dalje, što se tiče koronavirusa, prošle godine od gripe bilo je zaraženo 56.384 osobe u Hrvatskoj. Od toga je 98 osoba preminulo. Mi danas imamo 1704 oboljela na današnji dan, 14. travnja 2020. godine. Od toga je umrlo 31 osoba, ali moram naglasiti da nam je to jako, jako sumljivo, ti 38 osoba, ili oni stare osobe koje umro od tumora ili od bolesti se prepisuju da su umrli od koronavirusa. Od toga izliječeno je 415 osoba. Prošle godine nije bilo drame, nije bilo zatvaranja, slobode kretanja. Kada je 56.000 bilo bolesnih, kome je to u interesu? To ćemo u budućnosti saznati. Ali nije u interesu hrvatskom narodu. Nije u interesu onima koji su ostali bez posla. Koji su morali zatvoriti svoje restorane, svoje kafiće. A nije u interesu niti hrvatskoj državi zbog prestojeće turističke sezone. Pozivam Plenkovića da nam javno kaže kojim povodom je prije mjesec i pol dana sastao se sa sinom Soroša u Zagrebu u vladi. Koji je bio povod? Zašto su se sastali? Ko je taj sin Soroša da on bude primljen u vladi? Da možda iza te koronavirusa ne stoje oni moćnici, veliki moćnici kao Soroš, vladari i sjene, kako kažu. Jer ovaj koronavirus, to je za nas biološko-kemijski rat koji je proizašao iz laboratorija za nečije interese, hrvatski narode. I ako će to potrajati,
doći će do velikog siromaštva. Doći će do gladi. A onda, ako treba, doći će i do pobune hrvatskog naroda. Hrvatski narode, Hrvatskom vladaju masoni, bankari, koji vam ne žele dobro, koji su protiv katoličke crkve, koji se nalaze i u vlasti i u medijima, koji su protiv katoličke crkve i samog Isusa Krista, ovi dana dobili smo poruke, fotografije, da migranti slobodno preko Bihaća prelaze u Hrvatsku i idu dalje za Europu. Nisu to migranti, to su teroristi, to je ISIL-ova vojska, to je pokoravanje Europe, koju plaća Europska unija, koji su javno priznali da im plaćaju i da im plaćaju na njihove kartice, na tekuće račune. I oni onda s tim novcima dolaze k nama, da nas sutra budu maltretirali, klali, ubijali, osvajali. Čija je to politika, nego masonska politika Soroša i oni koji im služe. Hrvatski narode. I zato postavljam pitanje Plenkoviću, zašto si se sastao sa sinom Soroša u Zagrebu u vladi Republike Hrvatske. Hrvatski narod mora to znati. Ali najlakše je napadati vjernike, zabraniti im da za Uskrs ne idu u svoje crkve, da se ne mole u crkvama. Zato postoji peta kolona među novinarima koja to radi. I zato autohtona Hrvatska stranka prava daje ponovno javno punu podršku don Josipu Delašu koji je prepoznao da iza toga stoji Sotona, da iza toga stoje komunisti, da iza toga stoje neprijatelji hrvatskog naroda i hrvatske države. Autohtona Hrvatska stranka prava je u svoj narod, svoju domovinu i uz katoličku crkvu. I smatramo da samo uz Isusom se možemo osloboditi robstva i ovog biološko-kemijskog rata koji se zove koronavirus, koji nam je netko nametnuo. Također, ovom prilikom, hrvatski narod, zapitajte se, imali smo u Zagrebu potres. Ima puno oštećenja. Zašto Hrvatska, koja presjeda Europskom unijom, koja je u Europskoj uniji, nije primila nikakvu pomoć od financijsku pomoć od Europske unije? Zašto o tome šute? Zašto mi ne možemo dobiti pomoć od Europske unije, a milijune eura svake godine punimo proračun u Briselu? Ali Srbi su od Europske unije dobili pomoć zbog koronavirusa. A mi nismo dobili ni pomoć ni za koronavirus, a niti za potres. Hrvatski narode, osvijesti se, probudi se.
I Brisel, i Evropska unija, ni naša vlast nije za Hrvatsku, ni za vas, hrvatski narode. Zato, jedino na izborima možemo promijeniti situaciju, a izbori će doći ubrzo. Hrvatske narode, autohtona, Hrvatska stranka prava uz vas. Bog i Hrvati.